Uredbom Europskog parlamenta i vijeća od 15. ožujka ove godine o izmjeni uredbe vezane za jačanje kontrola provjerom u relevantnim bazama podataka na vanjskim granicama izmijenjene su odredbe članka 8. zakonika o šengenskim granicama koje se odnose na provedbu granične kontrole. U skladu s navedenim izmjenama, Republika Hrvatska ima obvezu na svim graničnim prijelazima provjeravati sve putnike kroz dostupne baze podataka. A mi smo provjerili stanje na graničnom prijelazu. Županja. Od danas je na snazi izmijenjena odredba članka 8 zakonika o šengenskim granicama, što pak znači da će službenici granične policije prilikom obavljanja granične kontrole provoditi sustavnu provjeru svih putnika kroz dvije baze podataka, nacionalne baze podataka informacijskog sustava MUP-a i Interpolovu bazu podataka. Znači to da kako i duže čekanje putnika na granicama. Ne čekam puno, možda jedno 15 minuta, ali usporilo je, inače često idem u Bosnu i prije to išlo puno brže. Neki su danas čekali i duže, točnije 4 puta duže no što inače čekaju. Inače 5 minuta otprilike čekam. Više me tretira njeg nazad. Na tretiranje Evrope. Ja sam imao problema gore na ulazu u Hrvatsku i Sloveniji, tamo smo morali ići preko Varaždina jer tamo je kolona negdje 7-8 kilometara, možda i više bila dugačka. No nije sve ni u pojačanoj kontroli, znalo se na granicama, inače duže čekati. I neki dan dok nije bilo kontrola čekao sam isto tak nekakav period, 15 minuta. A ima i onih koji kažu ni uz pojačane kontrole ne čeka se dugo. No nije sad danas, nemam zastoja. Inače, do sad se nisu radile sustavne provjere osoba koje uživaju pravo slobode kretanja u skladu s pravom Europske unije, kao što su primjerice državljani država članica Europske unije i država pridruženih u šengenskom prostoru, a od danas sustavno će se provjeravati i te kategorije osoba. Tek će da vidimo kako će usporiti to. Državljani trećih zemalja, upozoravaju iz MUP-a, moraju obratiti posebnu pozornost na uvjete koje moraju ispunjavati za ulazak u Republiku Hrvatsku. Između ostalog, uvjeti su valjana putna isprava važeća barem 3 mjeseca nakon planiranog datuma odlaska s državnog područja država članica, izdana unazad 10 godina, opravdanje svrhe i uvjeta namjeravanog boravka, posjedovanje dovoljno sredstava za uzdržavanje, a za njima u dostupnim bazama podataka ne smije biti izdano upozorenje u svrhu zabrane ulaska te ne smiju predstavljati prijetnju. Iz Ministarstva unutarnjih poslova ujedno napominju da je ostvarena suradnja s mađarskom i slovenskom policijom, te su poduzete mjere za povećanje protočnosti prometa. Hrvatska granična policija poduzet će sve mjere iz svoje nadležnosti u smislu ljudstva i tehnike, kako bi se vrijeme čekanja na provedbu granične kontrole svelo na najmanju moguću mjeru, posebno u kritično vrijeme vikenda i praznika, poručili su iz policije.